Novi mjesec u godini, nova zanimljiva priča brenda Vela Professionals. Iznimka nije ni mjesec zaljubljenih veljača, u kojoj smo prisustvovali događanju koje slučajno ili ne najavljuje nadolazeći dan ljubavi. Projekt pod nazivom Zaljubi se u Vela Professionals pokazao se iznimno uspješnim. O čemu se radi? Edukacija je izuzetno bitna, zato ne želimo samo poklanjati proizvode da ljudi sami probaju, nego ih zovemo na druženje gdje pokazujemo kako funkcioniraju boje, kako se miješaju boje, kako kombinirati različite boje i kako postizati određenim tehnikama određene rezultate. Često zaboravljamo da baš osnove su potrebe frizerima i na tom području brand Vela Professionals kreira osnovne tehnike kako se radi sa proizvodom i kako ih upotrijebiti u dnevnom radu u salonu. Jer logičan slijed kreativnog rada frizera je dobro poznavanje osnovnih tehnika. Naravno, na eventu ovakvog tipa predstavljamo i naše tretmane za njegu i proizvode za styling. Kao šećer na kraju, za naše frizere smo pripremili poklon pakete koji sadrže proizvode koje su vidjeli na našem druženju i na našoj edukaciji kako bi se kroz praktičan rad zaljubili u Vela Professionals. Kreiran još krajem 19. stoljeća, brand Vela Professionals više od 130 godina inspirira razigrani svijet frizera, slijedeći temeljne ideje, strast prema kosi, mašti i kreativnosti, te snove o ljepoti. Dokaz navedenog, kao i iznimne kvalitete, brojni su umjetnici kose diljem svijeta koji u svom svakodnevnom radu upotrebljavaju proizvode ovog brenda. Iznimka nisu ni frizeri u Lijepoj našoj. Doznali smo kako neke suradnje traju i više od 4 desetljeća. Mojih prvih dana kad sam krenula na naukovanje je u salonu gdje sam započela, bila Vela. I to se, evo, do dan danas zadržalo. Jednostavno, kad krenem u bilo koju kemijsku obradu, Vela je proizvod na kojega se apsolutno mogu osloniti i sa kojim ću sa sigurnošću postići željeni rezultat i da pri tome kosa apsolutno ostane maksimalno zaštićena. Od početka svoje karijere radim sa velenim bojama, to znači već više od 20 godina. Za mene su jedan širok pojam zato što obuhvaćaju jednu široku paletu. Ako želite istaknuti nečiju individualnost do pokrivanja sjedih, istaknuti prirodnu kosu, dobiti sjaj na prirodnoj kosi, a ne promijeniti boju. To su boje koje su iznimno bogate i vibrirajuće. Znači, kose daju jedan njegujući efekt i izniman sjaj. Mogu samo reći da volim Velu, da uživam raditi s Velom i da mi pruža neizmjernu sigurnost i imam povjerenja. Jednostavno imam povjerenja u taj brend. Uz vrhunsku kvalitetu te kontinuirano educiranje, vrlo su važne i promocije poput ove. Važno je naglasiti kako brand Vela prati rad svojih suradnika frizera, kontaktiramo ih, posjećujemo ih i u skladu s njihovim željama i potrebama kreiramo daljnje akcije i aktivnosti. Ako surađujete sa kvalitetnim brandom, tada je i vaše znanje puno kvalitetnije i dolazi do više do izražaja. Svakako moramo biti u skladu sa svim novostima, novitetima, moramo pratiti svjetsko tržište, što brand Vela Professionals svakako radi. Neupitno je oduševljenje ovih kreativaca kvalitetom proizvoda brenda Vela Professionals. Istaknula bi Color Touch. Izuzetno ima jedan fin miris, jedan njegujući efekt daje na kosi. Kosa izgleda zdravo i sjajno. Posebno bi istakla Illumina boju. Zbog toga što imam povjerenja u tu boju, što mi ono što zamislim to i napravim s tom bojom, što mi je jedan vrhunski neutralizator, što postižem s tom bojom vrhunski sjaj kose. Jednostavno rezultat kakav želim to postignem sa Illumina bojom. Vela u cjelini je za mene top proizvod. Prisutni nisu skrivali zadovoljstvo viđenim na ovom događanju. Ja želim poručiti svojim kolegama da se zaljube u Velu, da probaju, da koketiraju, da za početak malo koketiraju s njom. Sigurna sam da će se zaljubiti u Velu. Sad ću sa zadovoljstvom krenuti u moj frizerski salon i sve novo što smo ovdje dobili u obliku proizvoda i tehnika ću odmah početi primjenjivati. Naša je osnovna ideja da evente za ljubi su Vela Professionals održavamo na mjesečnoj bazi i nadamo se da će nam se pridružiti veliki broj frizera.
Nema sumnje kako ovaj brend širokom paletom najrazličitijih linija i usluga frizerima diljem svijeta pruža podršku u radu i realizaciji kreativnih ideja na najvišoj mogućoj razini. Napredak brenda na tržištu nezamisliv je bez ovakvih akcija i nezamisliv je bez edukacija. Osim predstavljanja proizvoda i tehnika rada, širimo našu velo obitelj i dijelimo međusobna iskustva, što u konačnici doprinosi zadovoljnim klijentima. Zaključimo, brend Vela Professionals frizerima osigurava uspješan i kreativan rad, a klijentima zadovoljstvo te zdravu i njegovanu kosu.